Nakon Riječana na sceni, u društvu sam u ovom našem dnevnom boravku Zagrebačkog festivala jedne velike dame koja je pa nastupala na brojnim domaćim, ali i internacionalnim festivalima i to sa brojnim svjetskim zvijezdama. No, Radika, ne zanimaju me sad ti veliki festivali, zanima me ovaj Zagrebački. Po čemu ga vi pamtite i neki intimni trenutak? Po ljudima, po događajima? Pa prije svega moram reći da se osjećam jako lijepo večeras zbog toga što sam okružena sa jednom mlađom generacijom talentiranih pjevača, glazbenika. Slušam ove pjesme vjerujući da će one naći put do slušatelja koji će onda opet za uzvrat produžiti njihove živote na pozornicama. A što se tiče mojih nastupa na Zagrebačkom, baš sam sad malo prije pokušala ovako u mislima preletiti preko tih skladbi koje sam donijela na Zagrebačkom festivalu i ne mogu a ne sjetiti se recimo Alfija Kabilja, Zvonka Špišića, pa onda i Alana Bjelinskog, našeg dirigenta večeras. Ima ovdje večeras vjerojatno puno ljudi, da, s kojima ste pa radili. Andrej Baša, ima tu, Dalibor Paulik, nažalost, pokojni i tako. Tako da, u svakom slučaju me za Zagreb i za Zagrebački festival vežu lijepe uspomene. Bila je to bogata i zanimljiva povijest, a vrijeme je za sadašnjost. Kao što ste i sami rekli, za mlađe autore, sljedeći nastupaju Ad Astra, a odmah zatim Radio Luksemburg.